Odnos prema ženama je bio poguban i to se u zadnje vrijeme, hvala Bogu, promijenilo. Međutim, sad imam osjećaj da su muški ugroženi, ali hajde o tom nekom drugom prilikom. Hajde, moraju i muški jedan period biti ugroženi, nije to ništa. A evo, jeste li nekada razmišljali, doduše evo vas dvoje, ali ipak jeste li razmišljali da malo još proširite ovu proizvodnju? Ili ste zadovoljni onako trenutno mi? Pa, sad sam prezadovoljan. Presretni smo što smo riješili školovanje djece, riješili se kredita, izgradnje, stambene. Hajde, nazovemo to nekako situirana porodica. Tako da nema. Nas, dragi naši, u Svojatu kod Živinica došli smo da propratimo, zapravo da vidimo šta su to nabrali ovdje u Živinicama naši današnji domaćini. Tu su Mina i Salko. Salko će nam naravno pobliže i detaljnije objasniti šta to tu on sve ima i šta to on i njegova hanuma sve proizvedu i prodaju. Pa idemo vidjeti. Kako ste? Evo, Mina je popila kafu, je li tako, Mina? Jes, popili smo kafu. Salko je ovamo, je li tako? Možete s njim tu. Završavamo. Završavate, znači već smo zakasnili. Već se sve obralo. Ali je blizu kraja, blizu je. Kako ste nam i najprijevratili? Dobro, kako ste. Jeste li umarni, s obzirom da se evo nabralo, pripremilo sve, vjerovatno za sutrašnju pijacu, je li tako? Pa ima umora, ali s obzirom da podneska kafa bude, pa onda malo se odmorilo. Malo napunimo baterije i hajmo ponovo. Rasteretilo se. Šta imamo mi ovdje, evo sve, Salko? Pa uglavnom je standardna ponuda u ovo doba godine patliđan, tikvice, paradajz, krompir, krastavci, paprike, luk, grah komo, onda od ove zelene što uspijemo sakupiti, a ima dosta, ima mrkva, peršun, blitva. Ja mogu sam da kažem mašala, bome ima. Je li ovo sve za jedan dan obrano ili za više dana? Kako to se vrši berba evo kod vas ovdje? Ovo je sve, evo vidite i sami, sve je svježe ubrato i stigli smo supruga i ja završiti od jutros, malo smo ranije ustali. I tako idemo na više pijaca, Petkom Tuzla, Subotom Banovići, Ponedjeljkom Lukavac, Srijedom Živinice. Evo sad ćemo morati ubaciti u osmake Lukavac. Od prilike 4-5 pijaca? Pa kad je najveća gužva nam 5 pijaca i onda polako, uglavnom prilagođavamo prinosima. Imamo, hvala Bogu, dosta ovdje i vrsta povrća, ima svega tu što vi sijete. Je li se ovo sve proda na pijaci? Uspije li se sve prodati? Ja uspijevam prodati ukupnu proizvodnju u svojoj režiji i tako radim godinama. Nekad mi malo zafali, tako planiram. Uglavnom, znači, ovo cijenim da će ovo sutra otići. Sve ako ostane nešto vrlo malo, možda nekih do 5% maksimum, onda dopunimo za Banovića i tako funkcionišemo. Kad ste krenuli sa ovim, vi rekli ste evo sad baš godinama to tako radimo. Koje godine ste krenuli? 2003. sam počeo se baviti poljoprivrednom. Poljoprivreda mi je bila kao osnovna djelatnost i od nje se živjelo, školovala djeca i tako. Dugo godina se radi, ima se iskustva, imamo sad i uslove dobre Onda razbili smo i plasman, sve u našoj režiji, plasman, proizvodnja rasada, proizvodnja ovog prodaja, nešto malo i pravimo za zimnicu, pakujemo i tako. Znači imaju i ti krajnji neki proizvodi, pa ima i šumski, znamo se baviti, malo i šumskim proizvodima, sokova, malo ima, vidiš što ima na parcelama, ima i voća, ima svega, uglavnom koristimo sve. Kod nas kažu grehota je bac. Jeste. A kažete, školovali ste djecu od toga, imate djece koliko? Sin i kćerka, kćerka je 87. godište, sin je 90. Sad tu imaju svoje porodice, imaju djecu. Uglavnom sad smo supruga i ja sami. Znači nekad su vam pomagali, vjerovatno? Pa zajedno smo. Poljoprivreda na ovaj način kako mi radimo, uglavnom je porodični posao i samo tako može se raditi. Sad smo ja i žena porodica i svi smo angažovani, odnosno oba dvoje smo angažovani. Sad ste vi tu zaobi radili. Ali imamo puno iskustva i onda planiramo proizvodnju, tako da uvijek radimo. I naplaćujemo praktično sami sebi, naplaćujemo radni sat, treba imati što više radni sat da bi se više zaradili. Ovako kad pogledate, evo godinama se bavite ovim, isplati li se ovo? Može li se od ovoga živjeti? Kad prevadite onako sve što uložite, sve što uradite. Vaše kolege kad su bile, pravile su prvi prilog, ja sam iznio nekakve podatke, stambeno pitanje smo rješavali, školovali djecu. Bili smo u nekakvim kreditima, standardni troškovi za školovanje, 2 studenta i tako. Uglavnom se može živjeti solidno, s tim što se treba solidno i raditi. Treba raditi, ali tako. Rekao ste, kolege su vas posjetile, već su napravile priče, evo mi pravimo nastavak ove priče. Ono što nam je još bitno da kažemo, evo u vezi ovog povrća, da nas Salko poznate, gdje vi to sve sijete, koliko dunuma zemlje obrađujete, kako to stignete vi, vaša hanuma? Vidjet ćete sad, nadam se da ćete snimiti, od ukupne proizvodnje samo paradajz i krastavac je plastenička proizvodnja. I vidjet ćete, imaju gore 4 plastenika, malo su, hajde, oko 600 kvadrata pod plastenicima. Ostale sve kulture, znači paradajz i krastavac iz plastenika. Ovo je sve s polja. Ukupna obradiva površina ovdje u Kokući, što mi obrađujemo, je 12 duluma. Trenutno je 2 duluma, ima malo zemljišta, nije baš pripremljeno, pa oko 2 duluma trenutno obrađujemo. Znači 10 duluma je obrađeno. Rekao ste, izvinite što vas prekidam, rekao ste malo prije da sebi organizujete, nekako planirate to da možete stići, s obzirom da ste samo vas dvoje sad na tim radovima. Jel to znači da ono kada jedna kultura završi da se tu posadi i posije druga pa onda... Tako je, uglavnom na većem dijelu vidjet ćete kako nam površine budu diktirali, ja što je navoditi, koja je druga sjetva, koja je prva i šta je skinuto prije, šta je bilo prije. Gledamo da iskoristimo maksimalno resurse kojim raspolažemo, i vodu i zemljište i raspoloživu radnu snagu. I vjerujte, može se stići, može se dosta toga uraditi. 2 radno sposobna čovjeka mogu silu posla uraditi. Može se stići, kažete, ali kako? U koliko sati ustanete, kako to izgleda jedan vaš dan kad ustanete, probudite se, pa jel popijete kavu, pa onda za poslom, što se kaže. Od sabaha i nije do akšama. Od sabaha pa zna biti i do jaci. Radi se, Bajram se prazni neka 2, neka 3 dana, uglavnom tako smo na navikli funkcionalnosti. Bolje nego u firmama, je li tako? Pa uzmijemo mi sebi, mi imamo drugačiji način odmaranja, i ja i žena volimo prirodu i odijemo malo u planinarenje i tako napunimo baterije, saberemo šumske proizvode i nismo toliko bogati da finansiramo, nego finansiramo iz šume, saberemo šiji, trnin, ne vem. Ugodno skorisni, malo planinarima, malo beremo i... Pa odijemo do Čvrsnice, odijemo tamo. Već je možda nekima će biti poznato, malo na Vranicu, malo tamo, taj dio Rogatice, Sokolac, Romanija. Uglavnom, volimo šumu i vratimo se odmorni. Većina bi se umorila, ali mi se vratimo odmorni. Pa to je ono što vi volite, to je... napunite baterije. Ugodno i korisno smo. pogledati. Hoćemo li pogledati gdje to vi sve sijete? Najbolje će slika pokazati, da snimimo površine i vidjet ćemo kulture kako idu, kako redimo. A evo recite, evo imamo ovdje i divnog cvijeća, ko se o tome brine? Oba dvoje. Aha, znači nije samo Hanula, jel? Žena malo više obrađuje oko nje, ja zaljevam, hranim, štitim. Vidjet ćete, mogu sam malo uključiti vodu, možda će biti lijepo da se snimi to. Šta je u pitanju? Voda, kako funkcioniše sve. Može. Hoćeš uključiti, prekidat, bogati. Vidim, za zimu ste se pripremili. Pripremili smo ugo jer smo već spakovali. Drva su, vidite, tu. Imala polijepo, uglavnom. Mislim da možemo mirno ući u zimu. Evo da sačekamo i kolegu. Vjerujem da je sve spremno i što se tiče povrća. Da je i to onako pripremljeno. Vidjet ćete nešto, uglavnom većina kultura se tek počela brati. Mi prodajemo svoje proizvode negdje do nove godine. Ove u svježijem obliku, a kasnije malo prerađeni i tako. A za svoje potrebe to što ostavljate? Za svoje potrebe uvijek ima, može se usput vidjeti što ima toga puno. Ima, Boga mi, mašala, ima dosta toga. I ovo sve vi i vaša Hanuma obradite? I ovo gore. To su gore plastenici. Ima još površina slobodnih. Ono je ona površina koja je malo zarasla, malo mi je, to nije malo, znači 10 luma je više puta, uglavnom 2 puta obradimo kompletnu površinu. Stare jagode, one se šišaju, priprema za zimu. Mi kažemo šišamo jagode. Ona ima zadaću da se pripremi vegetativno, da dočeka zimu, spremna da ne izmrzne korijen. I to je sad, to vrijeme stara jagoda se ošiša i da dočeka spremna. Ovo je mladi zasad koji je zasijan uz Ramazan. I eto, prvi put kako radim po poljoprivredu, jagode radim stalno. Zasad koji se otplatio u istoj godini. Dao je prinos. Jagode, je? Jeste, dao je prinos. Znači najisplativije su. Pa, standardno su bile uvijek isplative, ali u zadnje vrijeme ne može se od njih samo živjeti. Mora još nešto dodati, je li tako? A evo, rekli ste, ovi ste uz Ramazan posijali. Jeste već ubrali plodove ili? To je inače jagoda je biljka koja se sadi ove godine, a prinos prvi daje naredne godine. To znaju poljoprivrednici. Ovo je nova, znači ona je dala malo prinosa, bila je sadnica zdrava i dala je isvata, nabrali smo je na 20 gajbi, tako da je pokrila je troškove. Dobro je onda, maš. Šta imamo tu još, jesu ovdje paprike? Ovdje su paprike, ovo je čerkina reda, ovo je, ne znam kako smo podijelili, ovo je sinova reda. To smo njima, oni beru i rade i obrađuju. Ovo su dole naše površine koje za posao radimo. Rekli ste da ste nekada zajedno sve obrađivali ko porodica, kćerka i sin. Sad eto imaju svoje porodice, imaju svoje obaveze neke druge, ali opet vjerujem da dođu, da pomognu vam. Dođu i pomognu kad mogu. Navikli su da imaju ovoga puno i mi smo im, oni nemaju puno vremena, mi smo im oformili ove 2 rede da imaju, navikli su paprika i povrća da imaju uvijek u izdobilju i onda mi smo im zasnovali to, mada dobro su, evo tek počinju, znači prva berba paprika i vidjet ćete i ove dole, prve berbe nisu baš, nije prva, možda evo 2. sedmica tako pomalo podabjere. Šta vam najviše onako dominira? Je li to paprika, jesu li jagode? Šta ste se onako možda odlučili pa da ponajviše proizvodite? Težišne kulture su paradajz, paprika, patlidžan, jagoda, krompir i buranije. To su nekakve težišne. Ove ostale grahovi, to su usputne, da se povećava ponuda. Uglavnom, trudimo se da imamo što širu paletu proizvoda na ponudi. Vjerujem da ovo što ste sad rekli da je to ujedno i najtraženije onako na pijacama. Pa najtraženije i najlakše ga plasirati. Znači ja gledam i plasman. Ovo je površina koja je bila pod jagodom nakon treća godina. Znači, digli smo staru jagodu i oformili paprike. Ono što smo pričali malo prije, praktično u jednoj godini se sadila 2 žetve. Da se maksimalno iskoristi zemlja, prostor. Jeste, i trud. Ovamo su bile površine, znači, koja je planirana za patlidžan i ovo je prva kultura koja je tu. Ima dole, ostavili smo nešto da se može i snimiti u punom rodu kako izgleda. Ovo sad je obrat. Mi smo svježe obrali, znači ovo je danas brat. Od jutro smo, a negdje do 10 smo obrali patlidžan i papriku. Zajedno, ja i jedno. I tikve. Znači s ovih parcela. I narovili smo, sad je to malo, dodali smo malo prije, narovili smo 2 krampira. Uglavnom, znači, ovo je bilo prije podne. Do 12 sati sve je završena berba ovdje. Možete i tu, samo da se vidi to kad nije obrat. Jer ovo smo obrali, ovi se beru, mi ostavimo, ovo za 24 sata bude ovako. Aha, još ne raste, znači. Jeste, i onda mi to tako planski beremo jer idemo na više pijaca i stignemo plasirati. I uvijek je svježe. Paprike su, vidite, imate tamo domaću papriku prva 2 reda, ide ami, pa ide slonovo uho, pa ide bijelo uho, pa ide ponovo domaća. To se uglavnom proda, prave se vjerovatno i salate. Sve u svježem, mi prodajemo sve u svježem obliku. Uglavnom beremo dok mrazevi ne pobiju. Gore držimo faronku papriku, paradajzu su ove ljute paprike da ne bi došlo do oprašivanja. Gledamo da bude, neko voli ljuto, imamo ljutu ponovno. Za svakoga po nešto, je li tako? Ima i šeri paradajz, vidjela sam, je li tako i to ovaj... To smo malo eksperimentalno, ovaj... To možda od ove godine, ili? Ma, zbližile se malo svekrva i snaha, pa snaha voli šeri, ovaj, i onda eksperimentalno... Malo i snahi da se ugodi, je li? Pa svaka čast svekrvi, Boga mi, što pazi tako da snahu. Mi pripadamo onoj generaciji koja je prilično povukla u ovom svemu. Tako da gledamo da promijenimo neke stvari nabolje. I gledali smo uvijek da i jedno i drugo smo gledali da promijenimo neke stvari nabolje. Na ovim prostorima odnos prema ove su spržene malo sunca. Jeste, jake su temperature, danas su preko 30 i nešto. Odnos prema ženama je bio poguban i to se u zadnje vrijeme, hvala Bogu, promijenilo. Međutim, sad imam osjećaj da su muški ugroženi, ali hajde o tom nekom drugom prilikom. Hajde, moraju i muški jedan period biti ugroženi, nije to ništa. Neće se pretjerat, ne vjerujem. Ali eto, drago mi je čuti i da takav odnos. Ovdje sam malo, jednostavno da završim berbu. Ostavili smo, gore su, vidjeli ste patlidžan, to je uglavnom 4 kartona, po pijaci naberemo i to je dosta. Toliko možemo prodati, toliko ova parcela daje za svaku pijacu 3-4 kartona, hvala Bogu, dobro. Imate, vjerujem, stalne kupce, s obzirom da se toliko dugo bavite. Tako, svi znaju da je kvalitet uvijek nije upitan. Gledamo da budemo konkurentni na tržištu, bavili smo se prije rata trgovinom i jedno i drugo, i supruga i ja, tako da znamo nekakva pravila trgovine, naučili smo pravila. Moramo imati kvalitet, kontinuitet, količinu i profesionalan odnos u prodaju. I gledamo da tako ispoštujemo i za sad se to isplati. Odakle su vam sve kupci? Ja vjerujem da te pijace, evo, i u Lukavcu i u Tuzli posjećuju iz raznih krajeva. Odakle vam onako i znaju da je njenih možda mjesta bio kupac? Ja sam prije ovog se bavio, nisam išao na male pijace. Ovo što sad, to je trgovina na malo. prodavao sam, imao sam kombi, pošto su i cijenih čerka radili, pa smo ovo, recimo, ova sva površina bila zasijana jagodom. Pa tu se znalo naći po 20 tona jagode. Pa sam prodavao u Sarajevu, prodavao sam jedan dio čak i u Čapljini, u Brčkom i čak u Banjaluka, Bihaću. Znači, kompletan prostor Bosne i Hercegovine i znam šta je konkurencija i dobro sam se nosio s konkurencijom. Ova zemlja i ova klima daju dobre, s tim što treba primijeniti, uložiti i truda i sredstava, možemo biti konkurentni ne samo unutar Bosne i Hercegovine, nego i u odnosu na zemlje u okruženju, čak i Mađarsku. Svakako, svakako. A evo, jeste li nekada razmišljali, doduše evo vas dvoje, ali ipak jeste li razmišljali da malo još proširite ovu proizvodnju? Ili ste zadovoljni onako trenutno? Pa, sad sam prezadovoljan. Presretni smo što smo riješili školovanje djece, riješili se kredita, izgradnje, stambene. Hajde, nazovimo to nekako situirana porodica. Tako da ne imamo ambicija plaho za razvijanje. Bilo bi mi drago da mlađi svijet vidi perspektivu i da oni koji prave ambijent za poljoprivrednu proizvodnju prepoznaju mogućnosti. Jer možemo biti konkurentni zemljama u okruženju, možemo proizvesti hranu za sebe, nažalost puno je uvozimo i smeta nam uvoz. Međutim, to institucionalno treba rješavati i nek se bave institucije. Ja sam pokušavao nešto u mlađim danima, sad sam previše star. E, sad sam vas to htjela pitati, je li rekao ikada bilo pomoći od državi, od ovih naših vlasti, sa lokalnog nivoa pa eto na državnom? Da li je bilo nekih podsticaja, nešto da vas pokrene? Moja iskustva su da su uvijek bili samo smetnje. Ličnim snagama smo od Svjetske banke izborili problem koji je, evo vidite sad, gledajte šta nam radi sunce i vrijeme. Od Svjetske banke za razvoj smo izborili se za projekat napajanja slobodnim padom, strogo, jer tad sam ja vodio udruženje i dobili smo projekat vrijedan $1.900.000. I on je realizovan u jednom dijelu, šahtovi su gore, tako je bilo zamišljeno da funkcioniše slobodnim padom od rječica koje gore imaju. To se nije realizovalo, to kasnije, to je, uglavnom, poljoprivreda je nešto na što se gleda sa visine, na što zamišljaju svi poljoprivrednika, polupismenog kmeta koji ne zna ništa. A moje iskustvo pokazuju da poljoprivrednik mora biti i menadžer, i projektant, i sve u jednom. Pogotovo u ovakvom uređenom sistemu kakav je kod nas, da bi se ostvarila nekakva zarada. I da bi se napredovala, mora se svakako u svemu ili tako učiti. Žao mi je, gledam da budem pozitivan. Što se tiče institucija, uglavnom najčešće iz nepoznavanja problematike, najčešće su smeta razvoja poljoprivrede. Ovo je čačanka, to je sve ono da se ima. To je onako i za svoje potrebe, ali ako bude i više... Pa ako bude i više, ali ne, to... Evo vidite ono što sam pričao, šeri, jedna... To je za snahu. Jeste. Ima, malo je nabrala dole, vidiš te ovdje su fafarone. Imaju dvije vrste fafarona, zelena i žuta, i ima ljuta somborka. Uglavnom ljute sorte. Da se ne pomiješa. I ovo je dovoljno za tržište, jer to se prodaje u manjim količinama i nije puno. Ovamo je paradajz. Ovamo, kad su bile vaše kolege, tu je bio rasad. Tu smo rasad proizveli za sve ovo što ste vidjeli, što ste snimili, tu je bio rasad i bilo je posađeno. I baš sam i naglasio da ćemo sijati u iduće sedmice, čini mi se tako nešto. I evo vidite u kakvom je stanju. On je tek počeo da se bere, možda odavde da... Uglavnom, standardne sorte, Polovsko srce i kruško takozvani, Vidimo, mašala ima dosta, samo još onako da pocrveni, da urumeni. Pa, ovo je obrano, vidjeli ste ga dole u gajbama, to je taj paradajz, evo možete ga prepoznati. A još ima. Ali sutra će biti berba opet, mi svaki dan beremo, svaki dan radimo. Pa, Salko, ja vam mogu samo reći da ima tu posla. Posla ima. Nama, evo, mi smo se umorili samo dok smo obišli. Tako je, ja evo imam aplikaciju zdravlje, idealno zdravlje 20.000 koraka, a meni obično 10 sati signalizira da sam, a kad nisam na 5. Da je već dovoljno, evo. Da sam prešao, novih 20, pa me sestrić malo zezda kaže, je li to novih 20, ja rekao ja ne. I za sljedeći dan, evo, da se obezbijedim. Pa uglavnom ja sam mjerio malo, dok obiđem sve ima skoro kilometar, kad idem okolo, znači kad obilazim jednu i drugu parcelu. A to je samo onako da obiđem, a kad se radi, više se i kreće. Kad zaljevam, evo vidite, uvijek je to stalna aktivnost, nekad moram doći ovdje da zavrnem bure, pa siđem dole da otvorim bure, tako u krug, pa otvorim jer pritisak mora biti određen, znači ne mogu nikad napajati sve zajedno, moram otračunati o pritisku u cijevima. Pa pustim jedan plastenik, pa drugi plastenik, pa siđem dole, pustim 3 reda, 4 paprika, ne može više, tako da... Napravi se i više koraka. Jes, napravi se koraka, sila. Ovamo imamo maline, imamo malo voća i tako. Uglavnom... Sve u svemu ponovili smo, evo, nekoliko puta, zadovoljni ste i prinosom, a bome, evo, i svojom tom djelatnošću, vjerujem da ne biste nikad zamijenili ovo trenutno što radite za nešto možda lakše, jednostavnije. Jer kao što sam mogla i vidjeti, i vi, Hanuma, to radite sa ljubavlju. Pa vjerujte, presudno je. Presudno je da se voli posao kojima. Ima i stvari koje se ne voli. Ne voli se kompletan. Uvijek ima pozitivni i negativni stvari. Supruga je završila ekonomsku, tehničku školu. Nekad kad je to bilo, ajde sad u rangu nekako visokog obrazovanja. Ja sam završio gimnaziju. Zaista smo se bavili različitim profesijama. Supruga je bila poslovođa radnje u prijeratnom nekakvom periodu i dobro je radila taj posao. Kao ekonomski tehničar nije htjela raditi, nikad nije se vidjela u tome. Ja sam nešto radio kao knjigovođa, računovođa i tako. Bio sam kasnije u vojsci, pa sam bio vlasnik radnje, tako da ima široki spektar zanimanja koje smo obavljali. Ovo je trenutno najpovoljnije. Možemo mi se vratiti sad, evo, ja kad hoću da je isprovociram, kažem da malo otvorimo radnju, jer onaj objekat je tamo funkcionalno, sa svojom pratičnom dokumentacijom, čak i polica i sve, i vaga, i sve stoji, i računar stoji još. Ja mislim da je u funkciji, nismo odavno ušli. Ali samo kada hoću da isprovociram, kažem da se vratim malo, kažem ne, na pijacu i platim sve, imam ugovor sa pijacom. Završimo, inspekcija dođe, odu, ima vide, provjeri, registrovani smo kao proizvođači i to. Uglavnom, pojednostavljeno u trenutnim uslovima, od poslova koje smo se bavili, nekako nam najbolje leži ovaj posao. Neki kažu da puno radimo, neki opet kažu da ih glumimo da puno radimo, da nije naše, da kupujemo, da... Uvijek ima negativnih komentara. Nama to više nije ni bitno. I pozitivni i negativni ton. Kupci znaju, prepoznaju kvalitet, vole kupiti od proizvođača. To sam primijetio kroz ovaj dugi niz godina. Naš svijet je dobar. U suštini, malo je poremećen tradicionalni taj sistem vrijednosti, ali na ovim prostorima na kojim ja radim, malte neko da se uvijek kuda sam u Svijetu. Svi imamo slična viđenja, što je dobro u Svijetu, dobro je i u Lukavcu, dobro je i u Tuzlu, dobro. Što ne valja u Svijetu, ne valja ni tamo. Tako je. Hvala vam puno, evo, i na obilasku i na svemu. Ja se nadam da će i u budućem periodu biti samo još bolji i prinosi i prodaja i naravno da ćete još dugo godina baviti se ovom djelatnošću. Pa i mi se nadamo da će tako biti, ove površine ćemo nastojati da održimo, ne možemo više smanjivati jer ne bismo bili funkcionalni, ne bismo bili, izostao bi kontinuitet i kvalitet. ove površine su neke optimalne površine da bi se ispunili ti uslovi. I kvalitet i kontinuitet ponude i da bi zadovoljili potražnju i normalno da uvijek vodimo računa. Ja sam i u prethodnim prilozima govorio, ne smijemo proizvesti više nego što su potrebe tržišta. Jer sami sebi siječemo granu na kojoj sjedimo. Treba biti prisutno planiranje u proizvodnji. Mi uglavnom gledamo, funkcionišemo što je bilo dobro ove godine, to ne radimo naredne. Što je bilo loše. Znači to je ta tajna. Uglavnom, što je bilo loše ove godine, radimo naredne. Jer naš svijet je navikao, krompir ima dobru cijenu, svi navale na krompir. I onda luđazi se krompirom množe bacaš. Kad krompir loše ide, loše rodi, lošu prodaju ima, sljedeće godine radiš ga, imaš bolju ponudu. I onda i ono što smo malo prije vezano za sistem, ono što oni savjetuju, samo radiš suprotno i dobro će. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada tim.